pozdrav svima, dobrodošli još na epizodu Republika Srpska Gameplay. Danas ćemo malo kao što vidite igrati Hitman Blood Money. A današnja misija je posljednja po redu i zove se Requiem. Ovo je malo nezgodno, sada morate brzo kucat pa vam trebaju 4 ruke. Evo, ustao sam. Da uključim cheatove. Evo, sada možemo da ubijamo. Nisam uzao pištoljama, bravo sine. Ne mogu da verujem, ustao sam iz groba, nisam uzao pištolje. Ovog ćemo na kraju. Jesmo se pobili, jesmo. Sad su još dvojec, jedan čikca u kolicima i njega ćemo da ubijamo. Na jedan fin i pošten način. Sad ću da vidite kako. Sad ću da vidite čeja mama crnu lunu prede. Jednog ćemo s ovim ubit, to će najvjerojatnije biti onaj Rozi. Samo ali da uzmem i šaraf ciger. Bilam odvijač. Dobro, sad ćemo da uzmemo i ove. Sad ćeš ti da vidiš, momak, kako Milan dere. Sam da ga nađem. On je neđe uteku samalo. Obojica utekle. Super. Sad ću matići glavu. Neće umre, čiča. San, ovo ne može ovako. Moramo ipak šaraf ciger. Što to odmah nisam radio? Sad ćemo mi ove ovdje careve što traže pomoć. Sad ću njega šaraf cigerom. Ne. Ipak sam ja. Ipak ćemo ga ovako. I ovdje da smo nekoga umro je. I sad ću ga proburast. Ništa. Jednostavno ću mu uput metak u glavu. Evo ga. Pogledajte u bijelom odijelu. Pravi mafijaš. I ovom scenom završavamo. Ovo je sad bez veze nešto oni. Ovo je ova Dajana. Neka. Sada će ovako malo da kažemo Hitman. Ovo je bio taj ciklus od 13 epizoda. Sada će ići malo i Call of Duty. Eto, vidjeli ste kako izgleda. I dobro, podijelite, lajkujte i subscribeujte nas. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!